Hallo liebe Schüler und herzlich willkommen zu einer weiteren Deutschstunde hier in unserem virtuellen Klassenzimmer. Heute mit dem zweiten Teil unseres Themas durch das Jahr. Dobrodošli dragi učenici na još jedan sat njemačkog jezika ovdje u našoj virtualnoj učionici i danas nastavljamo s drugim dijelom naše teme kroz godinu. Naši današnji odgojno-obrazovni ishodi su da ćete na kraju ovoga sata imenovati i razlikovati mjesece, da ćete razumjeti jednostavne rečenice na temu godišnjih doba i mjeseci, da ćete razlikovati upotrebu riječi im i am i da ćete na njemačkom moći reći kada imate rođendan. Ono što nam za današnji sat treba je list papira ili bilježnica, nešto zapisati, olovka, kemijska i bojice. Trebaju vam slušalice i internetski pristup, neovisno o tome pratite li ovu video lekciju preko laptopa, tableta, mobitela ili računala. Također možete ovu video lekciju u svakom trenutku zaustaviti kako biste nešto ponovili ili kako biste riješili zadatak. Erinnert ihr euch noch aus der letzten Stunde? Ein Jahr hat vier. Das sind der. Und ein Jahr hat auch zwölf. Rasmislite i pokuscheite Antworten zu odkovor. Und das sind die Lösungen. Ein Jahr hat vier Jahreszeiten. Das sind der Frühling, der Sommer, der Herbst und der Winter. Ein Jahr hat auch zwölf Monate. Und das sind unsere Monate. Der Januar, der Februar, der März. Der April, der Mai, der Juni, der Juli, der August, der September, der Oktober, der November und der Dezember. Ovdje možete zaustaviti video zapis kako biste mjesece mogli prepisati u vaše bilježnice i prevesti ih Nakon što prepišete i prevedete mjesece, pokušajte razmisliti koji mjeseci su proljetni, koji su ljetni, koji spadaju u jesen i koji u zimu. Und hier sind die Lösungen. In den Frühling kommen der März April und Mai. Die Sommermonate lietni der Juni, der Juli und der August. Die Herbstmonate sind September, Oktober und November. Und die Wintermonate sind der Dezember, der Januar, und der Februar. Und hier die nächste Aufgabe: Versucht die linke und die rechte Seite miteinander zu verbinden. Sadatka, im Januar, im Februar, im Juni, im September und im Dezember. Als Desnestrane kommt der Nikolaus, beginnen die Ferien, haben wir Winterferien, beginnt die Schule und feiern wir Valentinstag. Und hier die Lösungen. Im Januar haben wir Winterferien. U siječnju imamo zimske praznike. Im Februar feiern wir Valentinstag. U veljači slavimo Valentinovo. Im Juni beginnen die Ferien. U lipnju počinju praznici. Im September beginnt die Schule. U rujnu počinje škola. Und im Dezember kommt der Nikolaus. U prosincu dolazi sveti Nikola. Dakle, ovu riječ im koristimo kada želimo reći u godišnjem dobu ili u nekom točno određenom mjesecu. Im januar, im februar ili im zoma, im frühling, Im Winter. Versucht nun auf folgende Fragen zu antworten. Wann hast du Geburtstag? Ich habe Geburtstag im Juni. In welcher Jahreszeit ist das? je to das ist im Sommer. Wer hat in deiner Klasse Geburtstag im August oder im März? Du u Kolowozu, u Ožiku, Josip hat Geburtstag im August. Nikolina hat Geburtstag im März. Do sada znamo reći u kojem mjesecu imamo rođendan i koje je to godišnje doba. Međutim, što ako želimo reći točan datum kad nam je rođendan? Kako bismo na njemačkom mogli reći točan datum našeg rođendana? Pogledajmo najprije sljedeće rečenice. Der Januar ist der erste monat. je prvi mjesec. U ovoj rečenici se pojavljuje broj 1. Broj 1 na njemačkom glasi eins. Međutim, ovdje se pojavljuje prvi. Der erste. Sljedeća rečenica je Der Februar ist der zweite Monat. U ovoj se rečenici pojavljuje broj 2. Zwei, međutim u obliku der zweite, drugi mjesec. Der März ist der dritte Monat. Ožujak je treći mjesec. I u ovoj rečenici se pojavljuje broj, ovaj put 3, drei, u obliku der dritte. Der April ist der vierte Monat. Travanj je četvrti mjesec. U ove rečenici se pojavljuje broj 4 u obliku der vierte. Četvrti. Der Mai ist der fünfte Monat. Svibanj je peti mjesec. Broj 5 pet se pojavljuje u obliku der fünfte. peti. Der Juni ist der sechste Monat. Lipanj je šesti mjesec. Broj šest, zeks, se pojavljuje u obliku dea zekste, šesti. Der juli ist der zipte monat. Srpanj je sedmi mjesec. Broj sedam se na njemačkom kaže ziben, a ovdje se pojavljuje u obliku dea zipte, sedmi mjesec. 10 august isste 8. monat. Koloz je osmi mjesec. U rečenici se pojavjuje broj 8, 8 u obliku der 8. 10 decemba ist je 12. monat. Prosinac je 12 mjesec. U rečenici se pojavjuje broj 12, 12 u obliku der zwölfte, dvanaisti. Dakle, ukoliko želite reći točan datum vašeg rođendana, tada ćete na glavne brojeve 1, 2, 3, 4 itd. dodati nastavak T. 2, 2, 4, 4, 5, 5. Oprez kod broja 1, 3, 4 i 7 koje smo označili zvijezdicom. Dakle, od broja 1 oblik je der erste. Kod broja 3 je dritte, a kod broja 7 je sipte. Brojevi od 0 do 19 dobivaju nastavak te. Sigurna sam da među vama ima i onih učenika koji su rođeni između 20. i 31. dana u mjesecu, a evo kako ćete vi izreći vaš točan datum rođendana. Kod broja 20, cvancik je oblik der cvancikste. 24, 24. 24. 24. Tok. Kod broja 25, 25, je oblik der 25ste. Kod broja 28, 28, je oblik der 28ste. A kod broja 30, 30, je oblik der 30ste. Što primjećujete u ovim primjerima? Rekli smo da brojevi do 19 dobivaju nastavak T, a brojevi od 20 do 31 dobivaju nastavak s T. A sada, kad znate kako ćete izreći točan datum vašeg rođendana, napravite vaš rođendanski kalendar s vašim prijateljima iz razreda. Nacrtajte na papir mjesece od siječnja do prosinca i u svaki mjesec upišite ime vašeg prijatelja iz razreda i točan datum kad on ili ona ima rođendan. Sehr gut, versuchen wir nun auf die Frage zu antworten, wann hast du Pokušajte sada odgovoriti na pitanje, Kada Ima Evo Primera. Ich habe am 2. Juni Geburtstag, das ist im Sommer. Ili. Meine Mutter hat am 13. Juli Geburtstag, das ist im Sommer. Ili. Meine Freundin hat am 10. September Geburtstag, das ist im Herbst. Pogledajte ove rečenice i pokušajte zaključiti kada ćete koristiti riječ am, a kada ćemo koristiti riječ im. Točno. Am ćemo koristiti kad znamo točan datum, a im koristimo kad govorimo o godišnjim dobima ili o mjesecima ovdje možete zaustaviti video zapis i prepisati ove rečenice u vaše bilježnice. Nakon što smo zaključili kada ćemo koristiti riječ M, a kara am, slijedi sljedeći online zadatak. Ovdje možete zaustaviti video zapis, prepisati web stranicu bit.ly kosa crta am crtica oda crtica M, Und versucht, die Online-Zadatak zu lösen. Trebate Urechenicama odrediti, nedostayle riech im oder am. Kadrische diese Online-Zadatak, wiedersehst du, wie die, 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 die Videolektion ist. Versucht nun, über eure Mitschüler zu erzählen und versucht, auf folgende Fragen zu antworten. Wann hat er oder sie Geburtstag? In welcher Jahreszeit ist das? Wie ist das Wetter? Und was machst du oder was macht ihr? Pokušajte u ovom zadatku u nekoliko rečenica opisati vašeg prijatelja odnosno prijateljicu iz razreda i pritom odgovoriti na sljedeća pitanja: Kad on ili ona imaju rođendan? U kojem je to godišnjem dobu? Kakvo je vrijeme? I što tada radite? Evo primjera Kako ste mogli odgovoriti? Maja hat am 2. November Geburtstag. Elisamo, samo Maja hat im November Geburtstag. Das ist im Herbst. Es ist windig. Die Blätter sind bunt. Es ist neblig. Und wir sammeln Kastanien. Sigurna sam da ste i ovaj zadatak uspješno riješili i da možemo krenuti na našu tablicu samo procjene. Procijenite sami koliko ste danas bili uspješni. Imenujem mjesece u godini. Razlikujem upotrebu riječi IM i AM i mogu reći kojeg datuma imam rođendan, odnosno kojeg datuma moji prijatelji iz razreda imaju rođendan. S ovom tablicom smo stigli i do kraja naše današnje video lekcije i drugog dijela naše teme kroz godinu. Nadam se da ćemo se družiti i sljedeći sad, kada ćemo završiti našu lekciju kroz godinu s trećim dijelom. Do tada, lijepi pozdrav! Mit dieser Tabelle sind wir am Ende unserer heutigen Deutschstunde. Ich hoffe, wir sehen uns auch nächstes Mal wieder mit dem dritten Teil unseres Themas durch das Jahr. Bis dahin sage ich Tschüss und auf Wiedersehen.